Poštovani gledatelji, dobro večer. Pratite središnje vijesti za Jedan televizije. Vjerovali ili ne, članovi platforme Možemo stopiraju gradnju prijeko potrebnog doma zdravlja na Vrbanima i to radi klimatskih promjena. Naime, zeleno-lijeva vlast u gradskoj četvrti Trešnjevka Jug strahuje da bi, ako se izradi taj dom zdravlja prema sadašnjem idejnom rješenju, ta zgrada imala previsoki ugljični otisak. Dakle, može se zaključiti da je članovima platforme Možemo bitni ugljični otisak zgrade od adekvatne zdravstvene zaštite u tom dijelu grada. Vjerovali ili ne, ali sad već i možete vjerovati jer je prošlo ohoho vremena otkad je Tomislav Tomašević na vlasti. Na zagrebačkim Vrbanima članovi platforme Možemo, prema riječima tamošnjih lokalnih vijećnika, blokiraju, odnosno stopiraju gradnju prijeko potrebnog doma zdravlja, jer pazite sad ovo, sadašnje idejno rješenje gradnje tog doma zgrade bi moglo imati visoki ugljični otisak. Pogledajte što je ideološki zelena ekipa iz vijeća gradske četvrti Trešnjevka Jug, kojom vlada Možemo, zaključila oko gradnje tog doma te zgrade. Više pažnje treba posvetiti zelenoj infrastrukturi i mogućnostima prilagodbe klimatskim promjenama. U zadatku treba postaviti posebne materijale za izgradnju i oblikovanje s manjim ekološkim otiskom. Dakle, zagrebačkim platformašima iz Možemo je bitniji takozvani ugljični otisak zgrade, od toga da ljudi u tom dijelu grada imaju adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Na presici je to upozorio SDP-ov Renato Petek, ali i vijećnik tamošnjeg mjesnog odbora Vrbani iz redova te stranke, koji je već, kako kaže, poprilično ogorčen ponašanjem Možemovaca u zadnjih godinu dana. Dakle, rekli su da je projekt nedovoljno ekološki osviješten, da odaje jedan nedovoljni ekološki otisak, da se materijali koji su zamišljeni trebaju promijeniti za izgradnju, kako bi se poštivale zapravo neki naputci održivog razvoja i utjecaja na klimatske promjene. I kad čujete da bi ugljični otisak ove zgrade koje bi se trebala graditi nešto što je spona pri gradnji toga, a zauzvrat bi građani dobili puno toga koje je dom zdravlja, kako se sjećate kao nekog koji je tu kontakt i stalno sa stanovnicima u nas? Pa vrlo onako loše i ne baš dobro, jer nemam načina i ne znam kako bih mi objasnio da je bitniji klimatski otisak od zaštite zdravlja ljudi. Zbog ovakvih i drugih stvari je i došlo do nedavnih trzavica na relaciji već sada izbačenog Viktora Gotovca i Tomaševića, koji je poprilično nervozan u zadnje vrijeme, žestoko ofarban zelenim globalističkim ideologijama. Dakle, SDP sada kreće u pregovore, formiranje tim i postavljeni su prioriteti. Svaki ogranak SDP-a na području grada postavio je prioritete i mi smo upravo ovaj projekt postavili kao prvi prioritet za koji bi se trebalo zalagati, upravo zbog toga što se, nažalost, on više ne nalazi na toj listi dovoljno visoko, a smatramo da je izuzetno važan za kvart. SDP treba pronaći način kako u sporazumu, ako se on postigne, koristiti ga kao kvalitetan alat da se postignu ciljevi rješavanja problema gradskih, nagomilanih, brojnih, od infrastrukturnih, prometnih i svih ostalih. Petek smatra da SDP gubi i identitet i birače zbog Tomaševića i Možemo, te da cijela priča ide u krivom smjeru. Zato je najavio i mogućnost da se kandidira za šefa zagrebačkog SDP-a, čiji je vršitelj dužnosti sada Branko Kolarić, SDP-ov epidemiolog i šef Andrije Štampara, poznat po žestokom zagovaranju korona mjera i cijepljenja protiv korone. Da, razmišljam o tome. Kada budu izbori, imam pravo, kao i svaki član, kandidirati se, jer smatram da SDP u proteklom periodu nije radio dovoljno kvalitetno, dok za vrijeme Viktora Gotovca je imalo, dakle, nade i pomaka da će se krenuti upravo u smjeru da SDP ne nestane, da se izbori za to da vraća povjerenje građana, da ima inicijative, da ima rješenja, da pronađe svoj prostor u političkom životu grada Zagreba i da zapravo postigne rast i vrati se na one rezultate koje je nekada imao. U tom smjeru, to mi je motiv i na poziv raznih članova, razmislit ću definitivno kada dođe do tih izbora kandidirati se i upravo ići sa takvom porukom i prema članovima SDP-a.
Ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Ivan Paladina izrazio je zadovoljstvo rezultatima obnove na području Zagreba i Banovine, rekavši da je poboljšani model samoobnove počeo donositi prve rezultate. No na pitanje kada će ljudi na Banovini konačno izaći iz skučenih kontejnera, kazao je da je teško dati odgovor na to pitanje, pa smo ga mi potražili među našim sugrađanima. Tragično, pa on treba reći istinu, treba nekakav rezultat iza toga biti. Je li mu trebalo biti neugodno? Pa ja da sam na njegovom mjestu, ja bi se sakrio u mišju rupu. On se hvali da je obnova ide dobro, onda ga novinari pitaju kad će ljudi izaći iz kontejnera, on kaže ne. Pa normalno da je to glupi odgovor. A kako onda ide obnova tak jako dobro kad čovjek ne zna kad će izaći iz... Pa znate šta, kad bude tiskovna konferencija, odite tam pa ga vi pitate. Kako da ja dam odgovor umjesto njega? Ali vidite, pogledajte samo katedralu. Ona će se sad obnavljati 10 godina. Ne? Lako za katedralu. Što je s ljudima koji žive njih pet u kontejneru na Banovini? Na kraju kraja odgovor vam je da je pet kuća obnovljena. Je to ne sramota, nego ono... Pet kuća da je obnovljeno, ej! Ne. I onda se pozivao da je prije tu vlasničku strukturu i tako dalje. Ali čekaj, onda to treba riješiti te vlasničke strukture na neki način. Ili onda oni vele uglavnom da je taj muzejska vrijednost i nekih ovih... Da stalno se žale ovi konzervatori, nešto. Svako svoju vuče sranu. Da, nažalost. Pa čujte, ja sam vam na svu sreću ili nesreću sudjelovao u obnovi nakon Domovinskog rata. I tamo je to išlo daleko bolje. Borio sam nekoliko gradilišta. Išlo je fantastično dok nije došlo da se plaća dionicama. Kad se počelo plaćati dionicama, ako ništa ne vrijede, onda sam morao odustati. A što se tiče ove obnove, ova obnova je postavljena tako da praktično ne može brže ni napredovati nego što napreduje. Pa da opet nekoliko kuće obnovlja, ljudi ne zna kada će skontejnjera godine prolaziti. Je, nažalost, povezana je sa imovinsko-pravnim odnosima i praktično to ne može ići bolje. A što tiče ministra Paladine, ministar Paladina mislim da je pogrešna osoba na ovome položaju kao najodgovornija osoba za obnovu. Jer ja mislim da on uglavnom gleda svoj interes. Jeste vi zadovoljni obnovom Zagreba, Banovine? A šta da vam kažem, ne vredi moja riječ ništa. Normalno da nije niko zadovoljen, pogotovo oni što žive tamo. Je li on samo priča PR i marketing i obmanjuje javnost? Pa to nije više ni za priču, ni za ništa to nije. A novinarka ga pita kad će se ljudi vratiti u kontejner, on kaže ne zna. Pa ne zna, normalno da ne zna, ko da njemu bitno. Da je on tako u kontejneru, onda bi on razmišljao kad bi se vratio. Kako se onda može hvaliti da je obnova ide? Pa vidite da može, kod nas svašta može u Hrvatskoj biti. Je li tako? Je to sramotno da je toliko vremena prošlo? To je mala riječ sramota, to ne zna više čovjek šta bi to rekao. Neću više pričati da me ne ulove. Pa s obzirom, evo ja sam konkretno baš iz Petrinje. I joj, molim vas, ajde, vaša priča. Ja sam baš iz Petrinje i komentiram da od toga ništa. Znači, optimizam je na nuli. Ali i objektivne okolnosti, znači, nemamo mi kapaciteta da čisto ono firme nemaju, jednostavno ljudi nemaju i, a plus njihova definitivno nesposobnost. Vi ste iz Petrinje i znate kako je tamo. Da. Pa kako čovjeku nije neugodno tom gospodinu Paladinu onda reći na televiziji da obnova ide i hvalit se i... Trebalo bi mu biti neugodno, ali vi da bi bili političar prvenstveno morate biti bez srama, jel? Policijska uprava Zagrebačka izvijestila je kako su u akciji u oči Martinja utvrđena 274 prometna prekršaja, među kojima se najveći broj odnosi na vožnju pod utjecajem alkohola. Osim alkohola, jedan od takozvane četiri ubojice u prometu je mobitel, koji je treći uzročnik prometnih nesreća u Hrvatskoj, poručeno je sa završnice kampanje Dan bez mobitela u prometu. Mi smo svi svjesni toga i vidimo svaki dan na cesti da ljudi masovno razgovaraju na mobitele, da masovno drže mobitele u rukama i upravljaju razno raznim vozilima. Meni nije jasno da u današnje vrijeme kad stvarno ti nekakvi hands-free uređaji nisu skupi, kad su dostupni, može se reći svima. One koji ima za mobitel ima i za hands-free uređaj i gotovo. To nek mi niko ne veli da nije tako. I kojima za plaćati bonove ili pretplate isto tako ima za nekakav takav uređaj. Tim više što je sad na neki način
to isto nije baš najbolje rješenje, najsretnije, ali bolje nego što je bilo prije, da i vozači bicikla i osobnih prevoznih sredstava isto tako mogu imati na ušima slušalice, ali samo slušalicu, ali samo u jednom uhu, tako da na ovo drugo uho ipak čuju nešto. Znači, smekšan je zakon u tom smislu kad se radi o ljudima koji upravljaju tim prevoznim sredstvima. U automobilima je normalna priča da sad ove nova vozila imaju mogućnost razgovora bez da se mobitel drži, ali bez obzira na to, opet vidimo ljude u krasnim autima koji sigurno imaju handsfree uređaj, opet razgovaraju sa mobitelom u ruci. I opet ću ponoviti to, uvijek ponavljam, gdje god došao, nije stvar samo držanja mobitela u ruci, stvar je koncentracije na vožnju, a voziti sigurno i razgovarati na mobitel u isto vrijeme, to nek priča god kome hoće, sretan je svaki onaj kojim se ništa ne dogodi kad to radi. A i svi mi ostali smo sretni. Tu ne aboliram sebe, tu svi smo mi na neki način u to upleteni, svi mi znamo kršiti taj propis, ali ja bih molio radi onih koji dolazi iza nas, mladi ljudi, i tu je ona isto jedna vrlo bitna stvar, to je edukacija. U Hrvatskoj nedostaje sustavne edukacije o najranije životne dobi. Povodom obilježavanja čak tri svjetska dana šećerne bolesti, pneumonije i KOPEB-a, u Dom zdravlja Siget svi zainteresirani građani mogli su besplatno izmjeriti šećer u krvi, tlak, indeks tjelesne mase te obaviti pregled spirometrije. A upravo su pacijenti koji boluju od navedenih bolesti posebno ugroženi u ovo vrijeme gripe i drugih respiratornih infekcija. S dijabetesom, takozvanim tihim ubojicom, u Hrvatskoj se bori 337.000 ljudi. To su samo registrirani pacijenti, a stručnjaci vjeruju kako stvarni broj doseže i 500.000. Bolest je to koja tiho rovari naš organizam, a u ovo vrijeme prehlada i infekcija, dijabetičari bi trebali biti na posebnom oprezu. U vrijeme respiratornih infekcija, u ovako jesensko i zimsko razdoblju, jako je važno da osobe oboljele od šećerne bolesti znaju da to može biti izuzetno ozbiljna bolest. Naime, oboljeli od gripe, ukoliko imaju šećernu bolest, u većem su riziku da razviju težu kliničku sliku, da na kraju završe na respiratoru, a i povećana je smrtnost. To smo naučili i tijekom COVID-19 pandemije, da osobe koje su imale šećernu bolest su puno češće imale, razvijale tešku kliničku sliku. Unatoč velikom broju kampanja i zalaganju struke da se građani upoznaju s opasnostima koje dijabetes donosi, oni sami su vrlo malo informirani. Pa čak kad i obole od dijabetesa, jako se malo informiraju o samoj bolesti i infekcijama kojima su zbog nje izloženi. Nisu dovoljno educirani niti o respiratornim bolestima, odnosno koje posljedice mogu donijeti ako se ne cijepe protiv primjerice gripe i pneumokoka. Upravo zato je važnost ove kampanje i svih edukacija da one budu kontinuirane, da ne budu samo sporadične, da to ne radimo samo kad je u pitanje danas je svjetski dan šećerne bolesti, pa da o tome pričamo, da pričamo cijelu godinu, da pričamo godinama, jer da bi stekli neko znanje za to nam treba lično vremena. Druga opasnost koja vreba u ovo vrijeme je i pneumonija, to jest upala pluća. Najčešće je to zarazna bolest od koje se umire u svijetu. Godišnje čak 2,5 milijuna ljudi diljem svijeta ona košta života. U Klinici za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević svakodnevno gledaju pacijente koji se bore s teškim komplikacijama koje ova pošast zadaje organizmu. Uglavnom vidimo bolesnike koji su ili starije životne dobi, ili imaju neki od rizičnih čimbenika ili komorbiditeta, kronične bolesti koji povećavaju rizik i da neko dobije upalu pluća i da ta upala pluća bude teža, da zahtjeva bolničko liječenje, a u nekim slučajevima nažalost završi smrtnim ishodom. Gripa je u cijelom svijetu uranila čak mjesec dana, pa se prvi slučajevi bilježe i u Hrvatskoj. Stoga iz Hrvatskog epidemiološkog društva poručuju svima, a pogotovo pacijentima koji se bore s KOPEB-om, da se cijepe i tako preduhitre tu kraljicu zaraznih bolesti. Dakle, možemo očekivati
ovu sezonu jednu intenzivniju epidemiju gripe zbog toga što smo sve one mjere kojima smo se služili prethodnih dvije i pol godine, znači nošenje maske, distanca i sve ono da ne nabrajam, kako bismo suzbili širenje bolesti COVID-19, a s obzirom da se širi respiratornim putem, dakle suzbijali smo i manje dolazili u kontakt i sa virusom gripe, odnosno sa svim drugim respiratornim infektima, pa je to vjerojatno jedan od razloga zbog čega evo očekujemo da će ova epidemija gripe biti intenzivnija. Svjetski dan dijabetesa, koji se obilježava 14. studenog, donijet će još nekoliko javnozdravstvenih akcija tijekom sljedećeg tjedna. Stoga, ako ste propustili ovu današnju, imate još nekoliko prilika. Studeni je poznat kao mjesec zaštite zdravlja muškaraca, kod kojih je rak prostate najčešća maligna bolest. Godišnje u Hrvatskoj te bolesti oboli oko 2800 osoba, a prema posljednjim podacima u 2021. godini preminulo je njih 805. U gotovo 90% slučajeva javlja se kod muškaraca starih od 60 godina. Kako bi potaknuli muškarce na preglede kojima se rak prostate može otkriti u ranoj fazi bolesti, održana je javnozdravstvena akcija Svi za njega. Svakako je bit da kroz ovu javnozdravstvenu akciju populariziramo svijest o muškom zdravlju, da muškarci postanu svjesni da postoje bolesti koje mogu zahvatiti i takozvani jači spol, bolesti koje mogu zahvatiti, ovo što danas govorimo, prostatu, bilo da se radi o prostatitisu koji počne u nešto ranije životnoj dobi, a onda kasnije i o dobročudnom uvećanju prostate i o našoj zločudnoj bolesti raku prostate. Možda, kažete, kaže se da je rak prostate drugi najčešći zloćudni tumor muškaraca, da ga vrlo lako dijagnosticirati i da je u početnoj fazi lako izliječiv. Kako se neko samo pregledava, kako uopće nekom sad padne na pad muškaraca i sad sjedi pregledati rak prostate, kako to ide uopće? Dakle, prvo je važno podići svijest da je rak prostate moguć. Druga stvar je da je on najčešća maligna bolest, a onda su zapravo tu govori jedna stvar koja je o simptomima, koji obično mogu krenuti kao neki simptomi mokrenja, ali ono što je bit ranog otkrivanja raka prostate je zapravo da pacijenti budu svjesni da se radi o čestoj bolesti i da, odnosno muškarci, da budu svjesni i da činjenjem jedne jednostavne pretrage, probirne pretrage iz krvi, prostate specifičnog antigena, možemo postaviti sumnju da li netko, kod nekoga se možda razvija rak prostate i pravodobno početi da otkrijemo ovu bolest prije pojave simptoma i prije nego što ona postane takva da može ugroziti život. U nastavku pogledajte i naše ostale vijesti iz okolnih županija. Policijska uprava Zagrebačka izvijestila je o nesreći na radu koja se dogodila na području Velike Gorice. U Poštanskoj ulici 53-godišnja zaposlenica poduzeća poskliznula se i pala. Liječnička pomoć pružena joj je u Kliničkom bolničkom centru Zagreb, gdje su joj utvrđene teške tjelesne ozljede. Ovaj vikend povodom Martinja Policijska uprava Karlovačka najavila je pojačane aktivnosti njihovih policijskih službenika na prometnicama u cilju prevencije prometnih nesreća. Tako je sinoć provedena preventivno-represivna akcija nadzora vozača pod utjecajem alkohola ili droga. U akciji su kontrolirana 273 vozača, a njih 8 isključeno iz prometa zbog vožnje pod utjecajem alkohola. Najveća koncentracija alkohola utvrđena je kod 20-godišnjaka iz Karlovca, kojemu je izmjereno 1,78 promila. U tijeku je zadnja faza izgradnje novog objekta Zaprešićkog dječjeg vrtića Maslača. Uređuje se okoliš, a slijedi i opremanje prostora. U novom objektu smjestit će se 10 vrtićkih skupina. Vrtić je dvoetažni s prizemljem i katom. U objektu će se nalaziti pomoćna kuhinja za distribuciju hrane, jer se u ovom objektu neće kuhati, nego će se hrana dopremati iz centralnog objekta dječjeg vrtića Maslača. Vrtić je klasične gradnje te zadovoljava sve današnje standarde za gradnju javnih objekata. Vrijednost samih radova iznosi 20 milijuna kuna.
Nakon svečane promocije, legendarni kapetan hrvatske nogometne reprezentacije Dario Srna svoju je autobiografiju Zašto te zovu Srna potpisivao brojnim građanima na Interliberu. Iskoristili smo tu priliku da s njim popričamo o knjizi, zbivanjima u Ukrajini te predviđanjima za predstojeći mundijal. Dugačak red protezao se ispred petog paviljona Zagrebačkog velesajma. Mnogi nisu željeli propustiti priliku da im autobiografiju Zašto te zovu Srna potpiše upravo Dario Srna, legendarni kapetan naše nogometne reprezentacije. Čekamo i nestrpljivi smo. Ljudi se preguravaju, malo bezobrazni su, tak da. Koje su vam sjećanja na Darija Srnu kao igrača? Pa najbolja, najbolja. Znači, bio legenda, baš je legenda. Ko što su sad i ovi, tak je i on legend. U principu pratim samo reprezentaciju, a on mi je nekako iskočio od svih igrača. On mi je najviše ostao u pamćenju i nekako najsimpatičniji od svih mi je bio u vatrenima. Evo, spremni ste čekati da dođete na red za potpis? Pa jesam, da, za supruga jesam. Je li to onda božićni poklon neki ili? Ne, ovo je poklon za danas. Neće čekat Božić, nema smisla da čeka Božić kad je sad i opet svjetsko prvenstvo. Moj otac obožava nogomet pa sam to napravila eto za njega. Pratite li vi nogomet, jeste gledali Darija Srnu dok je igrao? Pa da, ali tada sam već bila malo mala, ali sada pratim inače, da. Dobili ste potpis, što vam to znači? Pa pošto smo mi iz Metkovića rodom, to jest ja, to nam znači. Znači nam puno. Što biste onda rekli, koja je tajna Doline Neretve da ima toliko uspješnih sportaša, uključujući naravno i Darija Srnu? Mandarine? Ne znam. Mislim da nema tajne, nego eto, neki ljudi uspiju i super, mi smo svi ponosni na njih, tako da. Je li Dario Srna i dalje jedan simbol dolje u Metkoviću, iako je prekinuo karijeru? Apsolutno i mislim da će biti, još dugo, dugo. Po svoj primjerak knjige došao i premijer Plenković koji je obilazio Interliber. A nakon što je potpisao brojne knjige, nakratko smo popričali s Darijom Srnom. Dario, boli li vas ruka koliko ste knjiga potpisali danas? Ne boli, ne boli. Ugodno sam iznenađen koliko ljudi došlo na potpis knjige. Malo je hladno, ali su strpljivi. Za sad samo pozitivne kritike idu za knjigu, tako da je to olakšavajuće. Jeste li očekivali da ćete biti zvijezda Interlibera? Možemo to slobodno reći. Ne, nikad u životu nisam to očekivao, ali dobro. Napravio sam nešto što se ne bi možda puno ljudi ili puno sportaša, nogometaša napravilo, a to je da se razgolite, da kažu svoju istinu, svoj jednostavno život koji sam preživio prenijeti na papir. Zahvaljujući Milani, ispalo je dobro, vidit ćemo. Što vas je ponukalo zapravo da svoj život pretočite ovako u pisanu riječ? Pa dosta autobiografija sam pročitao od Ibrahimovića, Fergusona, Beckhama, Luke, ali zadnja koja mi je bila točka nito, Andrea Gassi. Jednostavno sam osjetio da je to nešto potpuno drugačije od normalne autobiografije. I mene kad počne vući knjiga nakon 10 stranica da je to. Tako da je stvarno to poučno, na puno stranica sam pronašao sebe i rekao sam, Milana, ako idemo pisati, onda se moramo se otvoriti i pričati iskreno. Kako su reakcije čitatelja koji su već pročitali, što kažu? Ne znam, ja sam došao dan prezentacije iz Ukrajine, iza prezentacije otišao u Ukrajinu, danas se opet vratio iz Ukrajine, sutra opet u Ukrajinu, tako da nema ni vremena pročitati, ali nadam se da će biti dobre, ja nemam šta od koga skrivati, ja sam sve napisao od srca i duše, iskreno, istinito kako je bilo. Spomenuli ste Ukrajinu, pratimo evo sve ove nemile scene koje se događaju, u kakvo je stanje, vi ste angažirani u Šahteru, što biste rekli? Sve ok, danas su vratili Herson, jako bitan grad, napreduju sa svih frontova Ukrajinci, tako da se nadam da ćemo brzo živjeti u miru. Evo za kraj moram vas pitati, počinje svjetsko prvenstvo uskoro, kakve su vaše prognoze, što očekujete od vatrenih? Pa trebamo biti skromni. Ali unutar sebe ja znam da oni očekuju puno. Prema tome, to je normalno, imamo dobru ekipu, dobru atmosferu i moramo ići skromno do kraja. Znači, sa zlatom da se vrata. Daj Bož. Pogledajmo i kako nas vrijeme očekuje na kraju ovoga tjedna. Hoće li biti oblačno i tmurno kao danas ili nas možda ipak čeka malo sunca?
U Zagrebu će biti umjereno do pretežno oblačno, ujutro mjestimice s maglom, vjetar slab do umjeren sjeveroistočni. Najniža temperatura od 4 do 6, najviša oko 11 Celzijevih stupnjeva. U cijeloj zemlji umjereno do pretežno oblačno, ujutro u unutrašnjosti mjestimice s maglom. Kiša ponegdje u Dalmaciji, osobito na jugu, a lokalno i u gorskim predjelima. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni i istočni, na sjevernom Jadranu vrlo jaka bura, a u Dalmaciji istočnjak i jako jugo sredinom dana prolazno moguće s olujnim udarima. Najniža temperatura od 3 do 6, na Jadranu od 10 do 14 Celzijevih stupnjeva. Najviša između 9 i 12, na Jadranu 17 i 19 Celzijevih stupnjeva. Na području cijele zemlje biometeorološke prilike neće biti sasvim povoljne. Iako vrijeme u unutrašnjosti neće bitno pojačavati tegobe kroničnih bolesnika, magla i naoblaka koja se može zadržati tijekom većeg dijela dana utjecat će na raspoloženje najosjetljivijih meteoropata. Atmosferske nestabilnosti na području Like, Gorskog kotara i većeg dijela Jadrana pojačavat će tegobe i kroničnim bolesnicima i meteoropatima. Najizraženiji nepovoljan utjecaj vremena očekuje se na području južnog Jadrana. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Želimo vam ugodan ostatak vikenda. Hvala na pozornosti. Doviđenja.